Dobro, možemo veći da slika tamo. A ona, veterinar? Sa sobom, jer
rezultat dugogodišnjeg nezadovoljstva materijalnim i društvenim statusom, uvjetima rada, neuvažavanjem i podcjenjivanjem naše struke. Ovaj štrajk je i borba za status obrazovanja i naš položaj u njemu. Obrazovanje je permanentno zapostavljeno, a zaposlenici sve više demotivirani. Zapostavljeno obrazovanje je nepokrenuta Hrvatska. Ali ova zemlja je i zemlja raznih politika. I pritom mislim na sve politike koje nas desetljećima ugnjetavaju, desetljećima nas marginaliziraju. I ovo danas je dosta svim politikama. Ovo danas ovdje je naš krik za pravdu, za jednu bolju Hrvatsku, za zemlju sa manje beskućnika, za zemlju koja će se više brinuti o svojim siromašnima, za zemlju u kojoj će svatko moći imati medicinsku skrb, za zemlju u kojoj će radnici dobivati poštenu plaću. I onda nas neki pitaju zašto štrajkamo? Zašto štrajkamo? Štrajkamo radi nepravde koju godinama trpimo. Štrajkamo zato jer nam se guši stvaralački duh. Štrajkamo zato jer nas opterećuju nepotrebnom birokracijom. Želimo bolju Hrvatsku. Želimo Hrvatsku koju će se htjeti živjeti, a ne iz nje bježati van. Nedavno je gospodin premijer govorio kako je okupio Ligu prvaka na jednom političkom skupu. Gospodine premijeru i gospodo političari, ovo je Liga prvaka! Ovo je Liga prvaka! Peti spremačice koje za 3-3,5 tisuće kuna ulaze u laboratoriju u kojima radimo sa radijacijom, u kojima radimo sa toksinima, sa virusima, sa otrovima. Kad one odu, niko neće za te novce doći raditi. Meni je srce mi je bilo puno vidjeti moje kolege znanstvenike koji su došli tamo za naše tehničare, koji za 4,5 tisuća kuna od naše pretpotopne opreme rade nešto da mi možemo konkurirati Njemcima i Francuzima. Sindikat znanosti, di ste? Da vas čujem! I ovo hoću vama reći. Mi smo danas ovdje zbog vas, učitelji i nastavnici. Zbog vas. Jer već 30 radnih dana nema škole. Nema škole, ali ima nastave. Vi učite nas sve. Kako ne odustati. Kako nastaviti kad vas pljuju i gaze. Vi idete dalje. Vi idete dalje i učite našu djecu da tako treba raditi u životu. To je jedino što mi njih stvarno trebamo naučiti. Nema predaje i ne odustajte. Bolja Hrvatska nije negdje izvan ovog trga. Bolja Hrvatska je danas ovdje na ovom trgu. Ako naš premijer ne zna što treba napraviti da bi ta Hrvatska stvarno bila bolja, onda mora doći ovdje i mora biti s nama i mora pročitati ove poruke s ovih transparenata.
sigurno nije Hrvatska u kojoj morate 30 dana stati, u kojoj 30 dana morate ne raditi svoj posao, da biste, nakon što izvedete desetke tisuća ljudi na ulicu, da biste za 2 ili 3 sata dobili poziv koji ste čekali 30 dana. I ako je itko ponizio sve nas koji radimo u obrazovanju, ako nam je itko pokazao koliko ne drži do našeg posla, onda su to napravili oni koji za nas nisu imali vremena. Ipak, nešto u svemu ovom je dobro. Upravo to zlo nas je ujedinilo kao nikada do sada. Po prvi puta zajedno smo svi mi koji od te nesretne plaće prosvjetarske živimo, svi vi koji nam šaljete tu svoju djecu, svi građanke i građani ove zemlje koji žele drugačiju, koji žele bolju Hrvatsku. Zato je današnji dan prekretnica ovom štrajku. Poslije današnjeg dana sigurno više ništa neće biti isto. I zato ja sam siguran, dok ima vas, dok ima nas, dok ima zajedništva, mi sigurno možemo doći do našeg cilja. Pretpostavka bolje Hrvatske je njezino obrazovanje, a pretpostavka boljeg obrazovanja su bolje plaćeni i cijenjeni učitelji, nastavnici i svi koji u školama rade. Hvala gospodo svima vama koji odgajate svoju djecu tako da čovjeka cijene po obrazu, a ne po debljini njegovog novčanika. Bravo gospodo, bravo za sve vas koji shvaćate da su koeficijenti samo iskra koja je probudila ovaj inat, koja je probudila ovaj ponos i ovo jedinstvo. Bravo! A sada neki će pomisliti da sam malo sašao s uma, a ja ću se zahvaliti posebno i onima koji su po nama pljuvali, onima koji su nas omalovažavali, jer oni su zaslužni za to što smo danas ovdje. Beskrajno im hvala. Njihova glupost, njihova zloća su nas doveli ovdje. Hajmo biti pametniji od njih, hajmo biti bolji od njih. Dajte im jedan sarkastični pljesak, neka nas čuju. Dok stojim ovdje pred vama, emocije su me pomiješane. U isto vrijeme osjećam i ponos i stid. Ponos jer vidimo one najmirnije u društvu, one samozatajne kako su se konačno odlučili boriti. Bravo za vas! Ma nema predaje, nikada nema predaje! Istovremeno osjećam i stid
jer su me oni najgori u našem društvu natjerali da jutro su 3 ustanem na noge, da se vozim 400 km do Zagreba i da se ovdje javno izložim, umjesto da u razredu s djecom, umjesto da sa svojom djecom kod kuće radim nešto normalno. Ali nema veze, preživjeli smo mi gore. Ali znate li šta je teško preživjeti? Teško je preživjeti emociju nemira, kojeg ja i moje kolege već predugo osjećamo. A taj nemir proizlazi iz činjenice da se osjećamo kao drugorazredni građani, kao građani koji rade drugorazredan posao. I nisam ja drugorazredan samo zbog plaće koja ne odgovara mojoj stručnoj spremi. Nisam ja drugorazredan samo zbog plaće koja ne odgovara mom radnom entuzijazmu. Ja sam drugorazredan zbog toga što sam učitelj, što me svaka budala može pljuvati, zvati me uhljebom. Ja sam drugorazredan jer me mediji mogu secirati. Jeste li ikada čuli za posao o kojem svaka seoska baba zna više od nas koji ga radimo? Danas su ovdje kolege koji kažu dosta, mi ne možemo više, koji poručuju političarima, gospodo, vi nam možete odrediti koeficijent, ali ne možete izmjeriti naš obraz. Vi nam možete prijetiti, ali mi nemamo što izgubiti. Vi nam možete uzeti i plaću, ali ne možete naše dostojanstvo. Pa kako im nije jasno, samo to nam je još ostalo. Kako se dostojanstvo u Hrvatskoj mjeri brojevima, kunama i koeficijentima, tražimo jedno i samo jedno, da nam se oduzeti koeficijent vrati. Ako se mogao smanjiti bez stranih konzultanata, ako se mogao povećavati 11 puta u zadnje 3 godine drugim djelatnostima, onda se može i prosvjeti vratiti i izjednačiti ga s koeficijentom drugih visoko obrazovanih javnih djelatnika. Premijer tvrdi da štrajk treba zaustaviti trenutno. I mi se želimo čim prije vratiti u učionice. Ponovit ćemo mu, dovoljan je potpis na uredbi o koeficijentima o složenosti poslova. Situacija je rješiva potezom pera. Treba samo čuti, razumjeti i pokazati dobru volju jer ništa drugo ovaj štrajk zaustaviti neće. Premijer tvrdi to da iza ovog štrajka stoji politika. Premijer ima pravo. Iza ovog štrajka, iza ovog prosvjeda stoji politika zanemarivanja i zakidanja resora odgoja i obrazovanja koja je bez obzira na garnituru na vlasti kontinuirana i dosljedna desetljećima. Vladajući kažu da oporba stoji iza ovoga. Oporba je, da je obrazovanje istinski zanimalo, imala priliku to pokazati dok su bili na vlasti. Nije ih bilo briga! Jednog dana ćemo postići dogovor s vladom o plaćama. Jednog dana. Smanjit ćemo zaostajanje plaćama. Vratit ćemo se u učionice. Nastavit ćemo raditi svoj posao. Ali, posao u kojem osjećaj ponosa nijednog trenutka više neće izaći iz nikog od nas. Nikada više u ovoj zemlji ne smije biti učitelja koji će pognuti glavu pred drugima koji ga sramote. Ponosno možemo svakom pogledati u oči, jer mi smo oni koji radimo na budućnosti.
Mi smo oni koji kreiramo budućnost Hrvatske. Nisu to političari. Oni su kočičari. Ovoliko kolika snima, ova potpora koju imamo od cijele Hrvatske i snažan su zamašnjak da ne tražimo samo novac, jer nije u šoldima sve. Tražimo i druge stvari. Tražimo žurne promjene u zaštiti dostojanstva nastavnika, u zaštiti od svakog oblika nasilja, od bilo koga da on dolazi. Tražimo jaču, bolju, konkretniju podršku i pomoć ministarstva i agencija u provedbi ove reforme. Bez nas te reforme nema. Tražimo i poboljšanje uvjeta rada u svim školama, a ne da pokazuju škole europskim promatračima koje su uložile silne novce. Neka pokažu sve škole u Hrvatskoj. Neka konačno radimo u jednoj smjeni. Neka konačno radimo bez krova koji prokišnjavaju. Neka konačno možemo raditi svoj posao koji volimo i zbog kojih smo postali učitelji. Ovo što danas mi vidimo ovdje, svako neka se okrene oko sebe. Ovo je bolja Hrvatska!